Pozdrav svima i dobrodošli u tutorial, ajmo ga tako nazvati tutorial, evo ne znam, e, ako ste umorni od čekanja da, da ovoga Windows napravi svoj nekakvi, ajmo ga nazvati launcher, ovoga, uz pomoć koji ćete igrati e, Google Play igre, ili ga, pa da, dobro sam možda čak i rekao. Ima Google koji, na, koji, koji naprave to isto prije Windowsa, eto, primjer ima sad ovdje Google Play e, e, igre beta. Evo ga, mislim kako ovdje piše, ne znam zašto je na, na našem, nisam iskušao do sada, ali evo, to postoji. E sad, kako ćete to pronaći? Znači, odete na Google i napišete Google Play PC. I onda ova je prvi, li, ovoga prva, prvi rezultat koji vidite. I imate ovo, preozmete beta verzije. -ve verzije, ne znam zašto piše verzije. To je uh, e, loše prevedeno znači nije se. Ako ne znate da li možete to pokrenuti, imate ovo sistemski preduvjeti ili kako će bude pisao na engleskoj, vjerojatno system requirement. I ovdje piše normalno šta se treba. Znači, treba će znači SSD, treba će Intel grafička, dobro, mislim, ne, ne mora Intel grafička, to je zapravo minimalno. <kluz> 4SG procesor, Kaže, neke igre zahtijevaju Intel procesor. E sad, možda je to razlog zašto ja nemam neke, neke od igara na tom Google Play-u. -e 8 ram trama, mislim ja sad sve, ustratno imam više nego, nego dovoljno za, za sve to. Račun administratora sustav Windows, ne znam šta mu to znači. Možda, aha, mislim da znam. Vjerojatno Windows mora biti toga na, kao za administratora. I, i uključujem ih virtualizacija uh, hardvera. E da, što se toga tiče, nakon što uđete vaš Google Play na PC-u, morat ćete se uh, prijaviti s vašim Google računom i uh, ga, kad budete htjeli pokrenuti neko od igara, primjer ja sad imam Dragon Ball Legends i ovaj Mobile Legends Pan Bank, to sam instalirao, ima ova play tipka. Uh, I kad to budete htjeli pokrenuti, ona će pisati kao morate imati taj virtualizaciju kako već, da ja znam kako je sad, kako sad ono točno pisao. Čekaj baš da da. Virtualizacija hardvera. To će se instalirati u pozadini, nećete, nećete ni primijetiti. I ona će pisati u jednu trenutku samo re resetirate računalo. To napravite, znači da dopustite da se računao resetira. <kuh> I nakon što se ponovo pokrene vaša računao, E onda normalno uđete opet u Google Play. Google Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar I evo ga, e, šta sam ti reći, e, da me zbunila, uglavnom e, ovo ga, uglavnom možete onda igrati da, kad, nakon što uđete ponovno u vaš Google Play, e, pa, program, E sad, ne znam da li smijem pokazati gameplay nekakve igre, ovoga, ne usudim se, ali evo, vjerujte mi da riječ da radi. Eto, probao sam, sam Dragon Ball Legends, malo sam se potukao tude i radi se uredno. Je, je, je onako kako, kako biste očekivali, barem u slučaju ovoga Dragon Ball Legendsa, sve se mišem radim. Mislim da, da... Da li će to doći kasnije, neće, ne znam, za sad je sve smišem, E, nisam još jedino probao Mobile Legends, zato što moram neke podatke downloadati, znači, ako se igra Mobile Legends, bam, bang, bang, ovoga, ima ta neka preuzimanja unutar igre koja se mora odraditi da bi igra radila normalno. Mada, možda može se igrati i kada se, dok se još nije preuzalo ću reći. Ja, na primjer, e, također, što sam htio reći i dodati, ja imam u svojoj kolekciji igara, znači one koje sam moga, kada rekao, Uh, pa, našo, preozio bi možda jedan put, dva put u životu. Ja imam dosta tih igara na svom pravom kugu računu, koje sam jednom nekada, ajmo reći, skinio, kako ja kažem, skinio. Preozio. I, moram reći da ovdje ima znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 igara. Htio sam reći 10, ali dobro. Znači, tu ima ti 10 igara, to je, to je, to je sve na mom računu, a ti deset, ja imam još barem pust na to. A brat, brato, sigurno jedno sto komada igara. Koje sam, koje sam ono mislio da su dobre i šta znam. Među njima je slabo Surfers, koje sam snimao na mobitelu. I šta znam sad neke od ti, eto. Kao Duty, na primjer, ovoga. League of Legends, Wild i šta znam. Ovoga, tako da. Ima, ima stvarno, dosta igara, baš na pravom Google ovome aplikaciji. E sad, pošto je beta, prepostavljam da da će možda biti neke nadogradnje, da će možda doći više gara kasnije tokom, kako, to, kako se to bude, kako bih rekao, optimizirao. E sad, ako vam se sjedilo, ostavite like, prepatite se za još ovakvih videa i vidimo se na nekom drugom tutorialu ili video općenito. Ćao, ćao.